Hvaljeni si Marija, dragi vjeroučenici, evo nas opet zajedno u još jednoj video lekciji iz vjeronauka. Molim vas, lijepo pripremite svoj pribor za pisanje i bilježnicu i možemo početi s radom. Nakon ove lekcije moći ćete prepoznati načine poštivanja prve Božje zapovjedi, navesti načine kršenja prve Božje zapovjedi, istražiti načine kršenja prve Božje zapovjedi u svojoj okolini. Svaki čovjek je biće odnosa. Promislite samo s kolikim ste ljudima i zajednicama vi u odnosu. S bližnjima, s razrednom i župnom zajednicom, u odnosima na socijalnim mrežama. Odnosi su jednostavno sastavni dio našega života. Temeljni odnos koji utječe, oplemenjuje i rasvjetljuje sve naše odnose je odnos prema Bogu Stvoritelju. Odnos sa živim i pravim Bogom je najuzvišeniji odnos. Ipak, čovjek može taj odnos s Bogom ne prepoznati, ne prihvatiti ili odbaciti. Ove godine ste učili o kreposti vjere. Upravo po kreposti vjere ulazimo u odnos s Bogom. Vjera je svjetlo razuma, srca i savjesti. Naša današnja tema vodi nas u promišljanje o odnosu s Bogom, kakva je naša vjera, kako je Bogu pokazujemo i kojim postupcima se od vjere odmičemo. Možete zaustaviti video i u bilježnicu staviti naslov Ljubi Boga iznad svega. Prva Božja zapovjed je prva i osnovna zapovjed, jer iz našeg prihvaćanja Boga i vjerovanja proizlaze sve ostale zapovjedi. Kršćanski vjerovati znači vjerovati Bogu koji je ljubav. Naš odnos vjere potvrđujemo kad se ufamo u Boga i kad je On smisao naše nade, a cilj i smisao našega života je postignuće vječnoga blaženstva u nebeskom kraljevstvu. Što je čvršća vjera, to je jača nada. Što je življa vjera, to je povjerenje u Božju pomoć dublje. Po vjeri u raspetog i uskrslog Isusa oslobođeni smo od svakog ropstva, a sjećate se iz 6. razreda da ropstvo nije samo ono vanjsko i fizičko, nego i unutarnje, na primjer strah. Prva nas Božja zapovjed zato poziva da se Bogu klanjamo. Najčešći izrazi klanjanja Bogu su molitva, prinošenje žrtava i davanje obećanja i zavjeta Bogu. Ukratko, kako reče fra Zvjezdan Linić, ako je Bog na prvom mjestu u našem životu, onda će svaka stvar imati svoje mjesto. Ipak, čovjek, jer je slobodno biće, može dar vjere i odbaciti. A vjera se odbacuje sumnjom, nevjerovanjem, krivovjerima, očajem i preuzetnošću. Prvi oblik odbacivanja vjere koji vidite, idolopoklonstvo, sigurno vam je poznato. Može vam djelovati na prvu pomisao kako nema oko nas okolnosti koje su, na primjer, bile kod Izraelaca kad ste učili o idolopoklonstvu, to jest kad su se Izraelci klanjali zlatnom teletu, ili kad ste učili o prorocima i čuli za štovanje Baala i Aštarte. Pa kako onda čovjek današnjice odbacuje Boga? Čovjek današnjice može Boga odbaciti izravno. To je ateizam. Učili ste taj pojam u 5. razredu. Ali i idolopoklonstvima koja postoji danas. Ta idolopoklonstva su stalna napast za vjeru. Božanstva, moć, užitak, preci, država, novac. A osim toga, kao teška povreda prve Božje zapovjedi su sigurno gatanje i magija. Bog može objaviti budućnost svojim prorocima ili drugim svetima. No ispravan je stav kršćanina u tomu da se u stvarima koje se tiču budućnosti s povjerenjem predao ruke providnosti i da u tom pogledu izbjegava svaku nezdravu radoznalost. Treba odbaciti sve oblike gatanja, čak i one koji mogu djelovati bezopasno, poput gatanja iz kave. Štovanju Boga protivi se traženje savjeta u horoskopima,
astrologija, gatanje u dlan, tumačenje znamenja i kocki, pojave vidovitosti i utjecanje medijima. Štovanju Boga protivi se spiritizam ili zazivanje duhova. Spiritizam često uključuje dijela gatanja i magije. Crkva upozorava vjernike da ga se čuvaju. Katekizam Katoličke crkve nas uči i podsjeća da je protivno prvoj Božjoj zapovjedi i nošenje amajlija, to jest predmeta za koje se vjeruje da donose sreću. U ovu skupinu praznovjerja spadaju takozvani hvatači snova i ostale visilice, petak 13., djetelina s 4 lista, sretna odjeća, potkova, crveni končić oko ruke. A onda i lanci sreće u različitim oblicima, molitveni, nemolitveni, novčani, srećonosni, željonosni, ma nema kakvih nema. Tu je naravno i praznovjerje da polomljeno ogledalo donosi 7 godina nesreće. I nezaobilazna u praznovjerima ni kriva ni dužna spominjana crna mačka uvijek uz bok izmišljenim negativnim likovima iz priča. Još jedan težak grijeh protiv prve Božje zapovjedi je svetogrđe. Svetogrđe je obeščašćivanje sakramenata i drugih bogoslužnih čina, kao i osoba, predmeta i mjesta Bogu posvećenih, ili nedostojno postupanje s tim stvarima i činima. Svetogrđe je težak grijeh, osobito kad je počinjeno protiv Euharistije, jer je u tom sakramentu prisutno samo tijelo Kristovo. Prvoj Božjoj zapovjedi protivi se i simonija. Simonija je kupovanje i prodavanje duhovnih stvari. Čarobnjaku Šimunu, kako čitamo u Novom Zavjetu, koji je htio kupiti duhovnu moć što ju je vidio u djelovanju apostola, Petar odgovara: novac tvoj zajedno s tobom propao kad si mislio dar Boži novcima steći. Trebamo li se nakon svega rečenoga bojati? Nipošto dok je vjere u nama. Sjetite se početka. Vjera podrazumijeva odnos s Bogom. Taj odnos je na dobrome putu kada je Bog na prvom mjestu u našem životu i ako Bogu izražavamo poštovanje. I kako čitamo u poslanici Efežanima, u svemu imajte uza se štit vjere. Njime ćete moći ugasiti ognjene strijele zloga. U Matejevo evanđelju čitamo o događaju kada su Isusa iskušali pitanjem o najvećoj zapovjedi. Pitali su ga: učitelju, koja je zapovjed najveća u zakonu? Isusov odgovor je glasio: ljubi gospodina Boga svojega svim srcem svojim i svom dušom svojom i svim umom svojim. To je najveća i prva zapovjed. I tu ćemo stati s pojašnjavanjem. Sad ste vi na redu. Provjerite svoje poznavanje današnjih pojmova jednim kratkim zadatkom na poveznici https://bit.ly/1Bozja. Nakon toga zapišite navedene pojmove, naravno s točnim odgovorom, u svoju bilježnicu. To je prvi zadatak. Poslije se vratite po još jedan zadatak za vas. Ovo baš nije pravi istraživački zadatak kako je naslovljeno, ali je ipak jedan zadatak uočavanja i promišljanja o ovome što smo danas čuli. Vaš zadatak je sastaviti popis prekršaja prve Božje zapovjedi od najčešće kršenja do rijeđeg prema vašem mišljenju i onome što uočavate u svom razredu ili školi. Možete na taj popis dodati i nešto što niste danas čuli u današnjoj video lekciji, a uočavate. Pokušajte ponuditi kraj svakog pojma na popisu moguće rješenje, odnosno
odgovor na pitanje kako stati na kraj kršenju prve Božje zapovjedi. Usporedite taj svoj popis s prijateljima iz razreda, slanjem popisa i uspoređivanjem. Odaberite nekoga, odradite to u paru, na primjer u Teamsu ili nekoj razrednoj grupi. I za kraj, ne zaboravite čitati Bibliju, Sveto pismo. Tamo je blago životnih putokaza i uputa. Tako su i zapovjedi s kojima smo danas krenuli iz Svetog pisma. To nisu samo zabrane, nego u prvom redu 10 riječi, 10 Božjih riječi, koje omogućavaju život u slobodi i punini. Omogućuju djelotvornu ljubav prema bližnjemu. A sve kreće od ove prve zapovjedi i poziva. Ljubi Boga iznad svega.